Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. Dobrodošli u podcast Samo fakti, ja sam Mirela Pejaković-Levstek, a moj gost je Robert Tomljenović, zamjenik predsjednika vijeća i ravnatelj Agencije za elektroničke medije. Dobar dan i dobrodošli. Dugačak je ovako. Dobar dan i hvala na pozivu. Je, duži naslov. Podvojna ličnost. Aha, dobro, a sad ćemo o trećoj stvari. Da. Sad ćemo o fact-checkingu. Evo, vi vodite zapravo projekt fact-checkinga. Puno je toga zapravo napravljeno u posljednje vrijeme, puno nas je zapravo prošlo taj proces kvalifikacije i bavimo se sada fact-checkingom. E pa sad, kako uopće došlo do toga? To je jedan od najvećih izazova zapravo u posljednje vrijeme, objavljivati prave činjenice, odnosno točne činjenice. Apsolutno i jako važno za ovo doba, moderno doba u kojem živimo, jako važno za društvo, za demokraciju. Mislim da ne trebam jako puno elaborirati zašto, ali ajde, dakle, ideja je krenula iz Ministarstva kulture i medija, koje Agencija za elektroničke medije i Ministarstvo kulture i medija su nositelji ovog projekta koji se odvija u sklopu Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje su sredstva rezervirana za taj projekt koji se zove uspostava sustava provjere točnosti informacija. Dakle, kao što sam rekao, ne treba puno obrazlagati, ali ideja je bila da s obzirom na novo moderno doba u kojem živimo i u kojem zapravo raste i broj građana koji se informiraju preko društvenih mreža, na primjer. Treba znati da i po našim istraživanjima da su društvene mreže broj jedan izvor informiranja za dobnu skupinu do 35. godine. Treba znati naravno da je ovom brojnim promjenama uzrokovanim tehnološkim razvojem koji je potpunosti promijenio način na koji uopće koristimo medije, na kojem zapravo se i informiramo, uveo i nove aktere na teren. Znači, nemamo više medije koji su nekada bili ponosni watchdog demokracije, koji su nadzirali i demokratske procese, ali i informirali građane i informirali na način da su se bavili dobrim starim novinarstvom, provjeravajući točnost informacija prije objave, nego su dakle, u igru su uletili i novi igrači, novi akteri, jako zapravo snažni, govorimo o društvenim mrežama, digitalnim platformama, i sad imamo tu, one nisu pod regulacijom i nemaju tog, ne postoji tu uređivanje sadržaja, nego se to nabacuje na društvene mreže bez ikakve selekcije koje postoje u medijima. I tu naravno se pokazalo da su društvene mreže jedno plodno tlo za širenje dezinformacija. To je, i naravno imamo medije koji se nisu dobrim dijelom ni snašli u tom tehnološkom razvoju. Sad ne krijem ih toliko, pitanje kako se uopće snaći i kako se dalje razvijati na ovakvom zaista složenom i tehnološkom tržištu i zapravo potpuno globalnom u kojem živimo, gdje imamo u krajnjoj liniji, evo, i u Hrvatskoj 50% prihoda uzimaju veliki digitalni igrači, Google, Facebook i tako dalje, što potpunosti mijenja način igre. Dakle, u tom svom okružju, o kojem sad sam pokušao malo skicirati, je bila odluka da se ide u pokretanje tog, kako službeno zove, sustava točnosti informacija, odnosno da se potakne razvoj novih neovisnih provjeravatelja točnosti informacija. Možemo dalje govoriti fact-checking, koji je stari, lijepi hrvatski izraz, da nije ova dugačka kobasa. I da bi krenuli u to, mi smo prvo radili i studiju, mislim da imamo na našim stranicama, imamo zaista sjajna studija o problemu dezinformacije, zapravo o globalnom problemu dezinformacija s naglaskom na Hrvatsku, sjajnih autorica, profesorica Marijane Grbeše-Zenzerović i Ive Nenadić. Na temelju te studije smo mi izradili zapravo javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava, kako se to isto lijepo kaže, i u 2 kruga
Jedan krug je bio okončan u srpnju prošle godine, evo, zapravo je godina dana točno, i drugi krug je bio okončan točno krajem godine prošle 2023. U ta dva kruga javnog poziva odabrali smo ukupno 21 neovisnog provjeravatelja točnosti informacija. Dakle, 21 projekt koji evo sada već neki rade dobri, punom parom, neki su još uvijek na svojim počecima, zavisno kada su krenuli u projekt, ali imamo dakle u Hrvatskoj sada 21 neovisnog provjeravatelja točnosti informacija. Mm-hmm. Koja je njihova primarna zadaća? Naime, znamo što je fact-checking, ali koja je sad primarna zadaća? Dakle, to nije samo dakle, ovaj projekt se ne odnosi samo na provjeravanje činjenica u političkoj sferi, nego zapravo svih društvenih sfera koje je moguće, svih društvenih tema. Tako je, zapravo on se bavi provjerom točnosti informacija izrečenih u javnom prostoru. Mm-hmm. U javnom prostoru, znači i u medijima, i u javnosti, i na društvenim mrežama. Projekti su raznoliki i ono što smo mi nastojali poticati, zadovoljni jer nam je uspjelo, naime, nastojali smo poticati tematsko-sektorsko provjeravanje točnosti informacija i nastojali smo poticati sveučilišnu zajednicu, fakultete i sveučilišta da uđu u projekte. I to nam je uspjelo jedno i drugo, jer od ovih 21 projekta, 13 projekata nose fakulteti i sveučilišta ili znanstveni instituti, 8 projekata nose udruge civilnog društva, koje također kao partnere, gotovo sve, mislim osim jedne, imaju fakultete, sveučilišta i tako dalje. I bave se mahom, ponajviše se bave svako od njih određenom tematskom, određenom temom, pa tako imamo zaista širok spektar. Medicina, zdravlje, klimatske promjene, nacionalna sigurnost, obrambena pitanja, rodna ravnopravnost, hrana i poljoprivreda, energetika, računarstvo, zaista jedan širok spektar tema kojima se naši fact-checkeri bave, a sa prisustvom i partnerstvom ili vođenjem sveučilišta i fakulteta dobili smo i taj jedan znanstveni projekt da zaista ta provjera bude utemeljena na znanstvenim postulatima. I zapravo bih htio dodati, svaki projekt je različit i u nekom opsegu kako rade. Ima projekata koji su i usmjereni zapravo na promjenu kurikula na fakultetima. Mm-hmm. Tako će, na primjer, Fakultet političkih znanosti u Zagrebu promijeniti nastavne planove za studij novinarstva, gdje će se uvesti zapravo problem dezinformacije, način provjera točnosti informacija, što je zapravo isto tako katolički fakultet je već od ove godine, od ove kalendarske godine uveo predmete dezinformacije, mm-hmm. Te će i izdati knjigu na 300 stranica sveučilišni udžbenik o dezinformacijama. Dakle, to su recimo neki elementi tih projekata koji su dugoročni, posebice će se dakle ugraditi za buduće studente novinarstva malo veći naglasak upravo na to kako se baviti problemom dezinformacija. Fact-checking je izrazito važan u novinarstvu. Vidimo to u SAD-u, vidimo to i u Velikoj Britaniji. Koliko mislite da će to pomoći našem društvu, odnosno našem novinarstvu? Jer imamo sjajne novinare, neki put imamo sjajne i priče i sjajno istraživačko novinarstvo, ali nam se dogodi i površnost i dogodi se da zapravo činjenice koje se objave su pokupljene sa interneta, odnosno sa društvenih mreža ili neko je rekla kazala i to završi kao činjenica koja je objavljena da li u printu, da li na webu, sasvim svejedno. Koliko smo mi zapravo sad tu napravili taj iskorak kako bi to počeli malo rezati, odnosno smanjivati tu količinu dezinformacija u našem javnom prostoru? Upravo to je glavni cilj ovoga, tako nam lijepo i piše. Glavni cilj cijelog projekta je smanjenje količine dezinformacija u javnom prostoru. Mi smo na početcima ovoga, naravno, mislim kod društva. Ja se nadam da smo i sa ovim projektom općenito malo počeli osvještavati
problem dezinformacija i koji se sve problemi mogu s njim, do kojih sve problema on može dovesti. Ne trebamo sad daleko ići kad je buknuo zarazak, bolest COVID-19, kakvi su tu javno-zdravstveni problemi nastajali širenjem raznih dezinformacija, ili šta smo doživljavali kad su bili potresi, kakve su sve informacije kolale. Evo sad će samo što... Evo za 17 sekundi je novi potres, dakle nešto što naravno potpuno je utemeljeno, ali tim smo se suočili da na svojoj koži zapravo osjetimo šta znači dezinformacije. Problem imamo, mediji su s jedne strane i žrtva i problem u ovom slučaju. Žrtva su ovih novih okolnosti kojima smo pričali na početku, da su se pojavili novi igrači, da publika drugačije konzumira i medije i drugačije se informira, ali ti novi igrači uzimaju i novac marketinški i to dolazimo do jednog kruga da onda mediji idu rezati troškove, pa se to onda možda reže na nekim stvarima na koje se ne bi trebalo, na novinarstvu, u redakcijama i upravo na tim procesima dobrog starog novinarstva, provjere točnosti informacija. Zatim, jedan dio medija i dalje živi u toj iluziji da se može takmičiti s internetom. Ta bitka s te strane izgubljena i ne treba ulaziti po meni u tu bitku. Internet će uvijek biti brži. Mislim da bi tradicionalni mediji trebali vratiti se upravo na to, provjeriti točnosti i biti svom kredibilitetu. Da su kredibilan izvor informacija koje možemo apsolutno vjerovati, a ne takmičiti se u brzini sa društvenim mrežama, prenoseći razne statuse s društvenih mreža i tako dalje. To mi se čini kao i važan element ovog projekta, da osvijestimo i kod medija, ne samo kod javnosti, važnost provjere točnosti informacija, te se i nadam, i to bi bio jedan sljedeći korak i cilj, a nismo ga još ni spomenuli, a to je također jedan važan element ovog projekta, a to je središnja nacionalna platforma. Evo, ja mogu ekskluzivno reći kako se zvaće se točno tako. I od rujna ćemo imati središnju nacionalnu platformu točno tako, gdje će svih 21 neovisni provjeravatelj točnosti informacija objavljivati i na toj središnjoj nacionalnoj platformi sve provjerene informacije sa zaista, kao što sam rekao, brojnih sektora i tematskih cjelina, i kao i druge stvari koje su proizvedene u sklopu projekta, tako da će i ova emisija biti u bazi emisija, ali će biti i rubrika TV i podcast gdje će se moći poslušati bilo šta je tko od projekata napravio ili emisiju ili provjeravao točnost informacija, napravio udžbenik i tako dalje. Stalno se vraćamo na dobro staro novinarstvo. Govorimo o zapravo nečem što bi novinari trebali raditi u startu, a to je provjeravanje činjenica, točnosti, izvora i tako dalje. Sad, ako novinar već ne radi taj posao, a znamo kako je danas pressing i koliko novinari moraju objavljivati stvari da bi bilo čitano, da bi skupili clickbait i tako dalje, gdje je tu uloga urednika? Pa da. Ne govorim o vlasnicima medija, to je potpuno druga dimenzija, ali evo konkretno o urednicima koji su zapravo zadnja brana te istine koja treba izaći van. Da, pa da ne govorimo istini, nego točnosti. Točnosti, može. To mi je draže. Može. Pa ja sam se bavio tim poslom i bio sam urednik i na radio televiziji, dakle jako je važna pozicija urednika i pa zapravo je ključna. Urednik je taj koji je tu, naravno sa svojom redakcijom, treba postaviti i kriterije. Naravno, svaka redakcija ima neku svoju uredničku politiku u smislu šta prate, kako prate, ali mislim da su profesionalni standardi jednaki. Jednaki za sve, provjera točnosti informacija. I pri tome ja tu ne zagovaram ono što se vrlo često
iskorištava onoga u zapravo negativnu stranu. Nije to onoga matematika 1 plus 1, 2 izvora pa sam provjerio. Za neke stvari je zapravo čista manipulacija kada se uzima druga strana, ili nekim stvarima nema potrebe za drugom stranom i nije to nužno potrebno. Zna se kako ćemo provjeriti točnost informacije. Evo kad sam baš spomenuo ovo i zapravo to je problem koji se javlja i vani. Evo navest ću jedan odličan predavanje bivše urednice sa BBC-a koja je govorila upravo o tome, o provjeravanju, odnosno i u tom balansu koji se kao radi. Kada su izvještavali o Brexitu, oni su kao uvijek trebali imati predstavnika oni koji su za izlazak iz Europske unije i oni koji su za ostanak. I onda lijepo tamo plastično vrlo objašnjava kako kada bi tražili recimo stručnjaka za ekonomska pitanja oko Brexita, oni koji su za ostanak u Europskoj uniji, njih su imali na odnosno mogli su naći najmanje jedno 50-60 stručnjaka koji bi apsolutno branili zašto treba Velika Britanija ostati u Europskoj uniji, a jedan bi našli jednoga koji je mogao opravdati ekonomske pluseve za Britaniju ako izađe iz Europske unije, međutim oni su tog jednog, a ovdje su ih imali na 50-60 i stavljali su u jednu distancu i zapravo su na taj način krivo izvještavali javnost. Nisu slali zapravo točnu poruku koliko je zapravo loše ekonomski za Veliku Britaniju izlazak. Mislim, sad se vidi koliko je. Sad su shvatili da je to ekonomski katastrofa za njih. Da. Ali kod takvog balansiranog izvještavanja se pokazalo da to nije matematika. Da. Odnosno, imamo jednu i drugu stranu, kad ova druga strana je imala možda 5% u znanstvenog utemeljenja. To je posao urednika. Da, apsolutno. Što kada se, evo hipotetski, dogodi situacija da recimo novinar objavi razgovor sa stručnjakom, evo recimo za ekonomiju, ime, prezime, slika, sve ok, da bi recimo fact-checkeri ili možda drugi mediji otkrili da ta osoba uopće ne postoji, nego se lažno predstavlja. A ta je osoba dobila full termin. Veliki prostor, bilo da je digitalno ili da je recimo televizija. Što kod takvih situacija napravi? To je baš onako veliko kršenje svih standarda. Dakle, kako smo došli do toga da nađemo na internetu nekoga, super stručnjak je, sad ćemo ga staviti i on sve zna. Kako smo došli zapravo do toga? Mislim, kao da smo, ne samo mi kao društvo, nego općenito, svugdje u svijetu, kao da smo polomili neke sinapse i sad nam se nekako krivo sve ispospajalo. Pa da, mislim da se dosta toga krivo pospajalo i upravo ja bih se vratio opet to na pitanje urednika. Sad da ne navodim primjer, iako i mogu ja se vrlo često čudim kako se i mediji, to znači urednici, pomame za nekim trendovima na društvenim mrežama i stvore od nekoga zvijezdu. Evo, sad bez uvrede, ali meni su nejasne zašto se veliki prostor daje nekima samozvanim meteorolozima, idem na potpuno, ne političko područje, može. samozvanim meteorolozima, pored meteorologa koje imamo, ali oni objavljuju prognoze i daje im se zaista velika pažnja, zanima me li on nikad išta pogodio. Ali mediji, ili to iz nekog razloga fora. Da. Tako pokupe neku, jasno mi je šta je, dobar dio medija se uređuje aspekta clickbaita, i to je veliki problem. I onda imamo stvaranje zvijezda ljudi koji nisu zvijezde, odnosno stvaranje eksperata ljudi koji nisu stručnjaci na svom području. Naravno da ima jedna određena količina ljudi koji misle da su stručnjaci sva područja. Ali tu je na urednicima da procijene ko je zaista stručnjak i da ove stručnjake opće prakse ne bi baš trebalo uzimati kao izvor informacija. Ali to je upravo tu se tako dogodio taj neki, znamo onaj
davne eseje Umberta Eka koji upravo govori ko je nekada zaslužio doći na televiziju. Respektabilni članovi društva iza kojih stoje nešto znanstvena karijera, uspješna ili bilo kojem segmentu kulturnom, umjetničkom onoga. Sada to više nije tako. Da. I sada se zaista lako dobije onih 15 minuta slave Warholovih, ali mislim da se tu javlja opasnost. Ja sam naveo primjer sa meteorologijom koja je naoko benigna, iako zapravo isto vidimo u ovo doba meteorologija nije benigna, ali skloni smo da ne odamo u pitanje medicine i zdravlja. Skloni smo vjerovati rađe nekom drugom jer nam se širi malo ta neka, kako se bi to rekli, mantra, da su mainstream mediji sumnjivi ili imaju nekakvu politiku, i zapravo... Neko stoji iza njih, da. Da netko stoji iza njih i naravno zaista imamo stvari koje su nama, ljudima tako prirođene i taj neki kognitivni problem. Mi zaista, istraživanje pokazuju, više vjerujemo kad dobijemo neku forwardušu poruku od frenda, od prijatelja, nego ako je neko objavio to BBC, HRT, New York Times, tako dalje. Ovo više ćemo povjerovati prijatelju ili susjedu. Naravno, jer on zna. Da. Tu sad pozivam i vaše slušatelje, gledatelje, sve. Osim što nadam se da ćete se koristiti svim ovim platformama i ovom našom središnjom, ajmo uvijek razmisliti prije nego što nešto forwardiramo, proslijedimo dalje, jer to sve je točno. Da. A čak i ne samo kad forwardiramo, nego kad čitamo neku, to je zaista točno. Da, upravo to. Ajmo pogledati datum kad je nešto objavljeno, da li ta fotka točna, mislim, kad je krenuo ruska agresija, rusko-ukrajinski sukob, bili smo svjedoci oni prvih par mjeseci, mediji su svašta objavljivali, isičke iz filmova, su tvrdili da je to upravo s ratišta. Da. Zaista, biti oprezan, odnosno ja to nekako volim reći, ajmo razvijati neku zdravu skepsu. Biti skeptičan prema medijima, ne mislim da ništa loše, ja obožavam medije i bez medija zapravo više i ne možemo, mediji su nam tu, ali ajmo ih naučiti koristiti. Upravo to. Slušajte podcast Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fact checking je zanimljiva stvar. Sad, kako se on može primijeniti u obrazovnim ustanovama za podizanje svijesti mladih? Naime, mi sad govorimo o fact checking za nas koji već koristimo sve i neke stvari znamo ili ne znamo, to možemo uzeti ovako, ali što s mladima? Kako zapravo u obrazovni sustav taj fact checking zapravo treba krenuti od malih nogu, ali zapravo od osnovne škole zapravo. Budimo realni od osnovne škole, jer tada počinju dobivati informacije sa svih strana. Da, ono što kad govorimo o dezinformacijama i fact-checkingu, samo bih dodao zapravo, a to je sad tu povezano, sve je tu povezano, postoje zapravo jedno, neka dva, ajmo ih nazvati, lijeka za dezinformacije. Jedno je o čemu govorimo fact-checking, ali zapravo točnije rečeno kvalitetno novinarstvo. Ne bih posebice volio ovaj projekt da se tako postavi, ali općenito malo se to i događa, globalno govorim. Fact-checkeri su neki također jedan novi akter na sceni, međutim ne bi oni trebali ići protiv medija, protiv novinara, postavljati se iznad, apsolutno. Nikako, to sam apsolutno protiv toga, nego to je zapravo, treba biti neko partnerstvo. Ili upravo iz ovog razloga koji sam napomenuo, neke redakcije zaista su oslabljene iz logičnih razloga i tako dalje. Ajmo od toga napraviti neko partnerstvo, pomoći redakcijama u provjeri točnosti informacija, a ne da je ovo neko nadtijelo koje će sad zločeste medije provjeravati, koji je to namjerno valjda greši. Da. Dakle, to sam htio reći, a drugo, dakle, imamo pomoć u kvalitetnom novinarstvu i u medijskoj pismenosti. Medijska pismenost je tu zapravo ključna varijanta, mi moramo kao društvo omogućiti građanima mogućnosti da steknu ta brojna znanja zapravo koje uključuju medijsku pismenost. A ovo što ste pitali je upravo to je medijska pismenost koja, po mom mišljenju, ne od osnovne škole, od vrtića treba ići. I zemlje koje su uspješne
na području medijske pismenosti, ali vidi se i kvalitete medija i toga koliko građani čitaju medije, koliko dalje kupuju novine, poput skandinavskih zemalja, najviše poput Finske, su medijsku pismenost uvele u kurikule u vrtiće još. Naravno prilagođeno dobi. Naravno prilagođeno dobi. Jer ono kao što ste i rekli, pa djeca zapravo već u roditeljskom krilu se prvi susreću, jer roditelji u drugoj ruci drže pametni telefon pa malo još čitaju recimo vijesti. Tu je već prvi susret znamo i sami, svi imamo nekakve primjere mališana iz svoje okoline. Absolutno. I vidimo kako su već vrlo 2-3 godine spretni u navigavanju kroz taj sustav i tu se ne smijemo zavarati, oni jesu spretni tehnički, zapravo bolje od nas, rođeni su zapravo s time, ali oni nemaju razvijene vještine kritičkog razmišljanja. I to je ono što po meni treba znatnije integrirati u školske, u nastavne planove, razvoj kritičke medijske pismenosti uz učenje u medijima, jer trebamo mlade naučiti da postoje drugi mediji, ne samo društvene mreže, ali taj kritičko razmišljanje, a to je onda upravo to da se onda mladi znaju načine, alate da dobiju kako se suočiti s dezinformacijom. Svi fact-checkeri moraju potpisati načelo rada. Uh-huh. Zašto? Pa načela rada smo postavili upravo, kao što sam na početku rekao, iz te studije su izvedene, koja je donijela pregled i rada dobrih fact-check projekta svjetskih, i tu smo preuzeli neka načela, razvili dalje, govorim mi, znači Agencija za elektroničke medije, profesorice Grbeša Zenzerović i Ivan Nenadić, postavili smo te neke profesionalne standarde, ali i ove standarde vezane uz neovisnost i uz transparentnost. Naime, kada dobijete projekt, morate uz ugovor, to ide, potpisali su svih 21 projekta načela rada, dakle, kojima moraju garantirati projekti svoju neovisnost političku, ekonomsku. Dakle, tu su primjeri, na primjer, ne možete vi primati neka sredstva komercijalna iz jedne grane industrije, pa onda provjeravate, recimo, tu granu, tu industriju, znači imate oglase, recimo, za neke lijekove, onda se vi bavite pitanjima medicinskim i zdravlja. Ne može se to raditi. Znači, to mora biti jasno značeno. Transparentnost, ono što je jako važno, svi projekti na svojim platformama moraju značiti svoju transparentnost ustroja, moraju staviti kakve su im procedure i metodologije kojima se služe kod izbora informiranja, kod izbora informacija koje provjeravaju, kao što sam rekao, transparentnost financiranja, politička druga nezavisnost, također teme koje se bave i koje biraju za provjeru moraju biti relevantne i bilo načelom dosega same relevantnosti, pri čemu prednost treba imati informacije i sadržaj koji utječu na opće dobro društva. To su neka zapravo dobila opća načela koji se svatko mora pridržavati. Sad kad smo razjasnili načela, kako se nositi sa pristranosti tijekom fact-checkinga, a dogodi se, to nije da se ne dogodi, kako se s time nositi, kako to rješavati? To je ovako mala niša koja se, kako se sve nešto novo pojavi, tako se pojavi i to. Zapravo, jednostavno, treba to profesionalno tome pristupiti. Znači, to je također i u ovim načelima ne smije, kao prvo ne možemo, kao prvo treba razlikovati iskazivanje mišljenja, vrijednostnih procjena od provjerenih informacija. Fact-checkeri nikako nisu tu da bi polemizirale s nekim ili mi se nešto ne sviđa. Znači, ne smije se ideološki pristupati provjeri točnosti informacija. Mora biti strogo profesionalno postavljeno to, vidjeti kako i zašto je nešto objavljeno, naći izvore utemeljene i provjeriti, ali ne ideološki pristupati i ne i ideološki birati teme koje se u smislu ne se fokusirati samo
na jedno pitanje, jer evo, baš smo odlučili se razračunati s time. Da. Spominjali smo, dakle, društvene mreže, internet koji, dakle, svakim danom sve više napred, svega se tu događa. Kako se boriti protiv, recimo... Društvene mreže napreduju, mi nazadujemo, da, nažalost. Bojim se da je to spojeno posto. Da. Kako se boriti protiv deepfake tehnologije? O tome se priča neglasno. Kod nas to još, evo, srećom nije uzelo maha. Vani već puno više je, ali kako biti spreman na takvo nešto? Dakle, to je plodno tlo za sve moguće vrste dezinformacija. Kako se bori protiv toga? Dakle, to nije sad samo pitanje da će fact checker sjesti proučavati, recimo, video. To je već puno veći posao. Da, razvojem tehnologije, pa razvojem ove generativne umjetne inteligencije, toliko u posljednjih 2 godine otišlo taj napredak, da su zapravo i alati kojim se može generirati taj neki deepfake video zastrašujući. Zapravo riječ je već sa polako najobičnijim aplikacijama kojim klinci u osnovnoj školi mogu zapravo se služiti bez problema. Da. Dobro ste zamijetili da kod nas srećom još nema nekih velikih deepfake, svi pokušaji su ridikulozni, ovi koji su mahom bili usmjereni na neki financijski prevare, uzeli građanima neki novac. Ali recimo, evo primjer mojih kolega regulatora u Slovačkoj, oni su imali izbore krajem prošle godine, ili listopad. Dakle, tamo je samo u zadnjem tjednu njihove izborne kampanje su detektirana 72 deepfake videa. Ja sam očekivao da će kod nas biti više, dakle, uopće nije bilo u izbornoj kampanji i zadovoljan sam zbog toga. Kod nas se više volimo lopatama nabacivati. Ali trebamo biti spremni, a to je upravo ista stvar koja se govori, nema nam tu drugog alata nego kritičko razmišljanje. Malo isto razmisliti da li je to baš sad neko rekao, da li je to nešto što inače je u nekakvom tom diskursu te osobe, ali da možemo nasjest možemo i vi i ja vjerojatno, absolutno. Jer je to zaista tako otišlo daleko i tako kvalitetno. Da. Može biti napravljeno da zaista može biti opasno. Ali tu je i pitanje onda umjetne inteligencije koja može napisati članak umjesto novinara. Apsolutno i evo, ja sam zadovoljan, mislim jedini ko nešto pokušava, to je činjenica, je Europska unija. Govorim globalno o cijelom svijetu. Dakle, možda to slušateljima, gledateljima zvuči birokratski direktive i to sve, ali međutim nastoji se nešto regulirati, jer to je jako bitno. Ta riječ je jako bitna. Evo, po mom mišljenju, nije da je to sad neko moje posebno, da nisam baš usamljen u tom mišljenju, brojni problemi s kojim se mi sada suočavamo su nastali zbog toga što nije bilo regulacije. Naime, društvene mreže i sav taj digitalni prostor je nastao i narastao u nereguliranom potpunom prostoru. Dakle, mi imamo još uvijek i imali smo na početcima društvenih mreža medije koji su pod teškom regulacijom i koji se moraju i dalje, radio i televizije se moraju i dalje, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi, pridržavati vrlo striktnih zakonskih propisa i imaju brojne obaveze. Društvene mreže i imamo uređivanje na tim medijima, ali tako? Društvene mreže su potpuno narasle na nekim drugim nereguliranim principima, njihovi poslovni modeli su tako narasli. Imamo naravno to pitanje algoritama u društvenim mrežama, internetskim tražilicama. Recimo, to isto je jedna stvar koju treba osvijestiti. Algoritmi su također zapravo jedna velika prijetnja demokraciji. Zašto? Zato što nas algoritmi zatvaraju u, kako se to kaže, mihuriće. Zapravo nas zatvaraju jedne iste identitetske skupine gdje nam se stalno odbija isto mišljenje. Naravno znamo kako dolazi, kako se zatvara na temelju naših raznih pretraga, lajkanja, tako dalje. Da. I zapravo ono što mi mislimo samo nam se potvrđuje, samo nam se vraća ko jeka i si mislim, gle kak sam pametan, pa svi tak misle. Kako su znali da baš to tražim? Tražim, međutim, i onda malo izađem van i suočim se da neko ima drugačije mišljenje i šokiram se.
Tu je problem sa algoritmima jer zapravo zaustavljaju demokratski dijalog u društvu. Nemamo razmjene mišljenja više. Razmjena mišljenja, ideja je jako važna. Ovako smo svi zatvoreni u neke svoje balončiće. To je problem sa algoritmima, a to je problem te regulacije na početku, ili dalje nije do kraja deklarirano kako nas algoritmi vode kroz taj svijet. A krenuo sam pričati o umjetnoj inteligenciji, postoje i po tim regulativnim elementima, recimo ako napiše umjetna inteligencija, to mora biti označeno. Mora biti watermark da je tu vijest napisala umjetna inteligencija. U nekim medijima se to vidi, a za druge se možemo samo pitati. Samo se pitati. Da. Bilo je, već su me pitali na nekim ovako razgovorima, hoće li umjetna inteligencija zamijeniti novinare? Neće. Ne može zamijeniti. Naravno da mi imamo ove sad zaista agregatore, web portale gdje je vidljivo da to skupljaju strojevi i obrađuju, ali to je vidljivo. I ja mislim da će to uvijek biti vidljivo, jer je upravo to prednost kvalitetnog novinarstva za kojeg ću ja i platiti pretplatu ili dalje ići na kiosk kupiti novine, i kvalitetno novinarstvo. I kvalitetno novinarstvo i sa stavom, ali sa provjerenim činjenicama. Ispričavam se, ne trebamo nikad smetnuti suma, ja sam sad naglasio problem algoritama, a što se tiče problema umjetne inteligencija, vidjeli smo, ako ste se malo igrali s njim, halucinira. Da. Izmišlja činjenice. Naravno, pa to govorim, dakle, u tome je veliki problem. Dakle, čovjek može pogriješiti, ali isto tako može umjetna inteligencija, zapravo se plasira nešto što je potpuno krivo. Tako je. Bilo je slučajeva, bilo je već i znanstvenih radova gdje je to dokazano, dakle, da umjetna inteligencija jednostavno odluči izmisliti da je nešto objavljeno u nekim respektabilnim medijima i izmisli članak. Jer je tako isto odgovaralo umjetnoj inteligenciji da to ako nađe, jel? Tako da je to, kako ja to vidim, umjetna inteligencija i ti neki alati su zapravo napredne tražilice i vrlo su korisni ako radite nešto puno brže, vam nešto pretraži i tako dalje. I dalje je na nama da provjerimo konačnost te informacije, točnost, je li ta informacija točna, i dalje moramo biti jako, jako pažljivi šta nam je servirano. Apsolutno. To je super alat. Samo mi se trebamo znati služiti s tim alatom, a ne da tom alatu da vodi igru i da bude urednik. Upravo to. I evo, za kraj, kako fact-checking može pomoći u kriznim situacijama? Naime, vidjeli smo nekoliko situacija gdje se u raznim krizama, a čak i kod nas, najviše zapravo u svijetu, pokušava lažnim narativom gurnuti dezinformacije pod činjenice. To se najviše događa recimo na ratnim područjima. Mi nismo toliko okrenuti prema recimo Ukrajini, prema Izrael, Palestina, ali recimo velika količina dezinformacija dolazi u svjetski prostor, a onda tako zapravo i nama. I kod nas se to zna dogoditi, da se zapravo u krizi svašta kaže, smatrajući da je to točno, dezinformacija postaje upravo to činjenica i informacija. Da, plasira se tako nešto, jednostavno, onda svi preuzimamo, prvo svi mediji preuzimaju, što je već greška, a da ne govorimo upravo o tom preuzimanju sa društvenih mreža. Mm-hmm. I ono što je čak opasnije zapravo, i to se apsolutno stručnjaci slažu, od dezinformacije, zapravo taj neki koktel gdje imate neku točan element u toj informaciji i vijesti, i onda je to nadograđeno s dezinformacijom, s teorijom urote i zavjere, i sad tu postoji jedan točan element. Da. Ostalih 7 nije, ali i to je opasnije. Jer to lakše ljude zavara onda. Mm-hmm. I ljudi su skloni nekim, imaju i svoje predrasude, vole da im se, kao što sam rekao, potvrdi njihovo vlastito mišljenje, znači te zone komfora treba izlaziti. A ovo i to što se preljeva iz svjetskih medija, spominjali smo zapravo i taj recimo rat i rusku agresiju, znači sve što se zbiva oko rusko-ukrajinskog sukoba, gdje zaista treba biti vrlo oprezan i ne samo preuzim, jer naravno da će ukrajinski mediji objavljuju jedno, ruski mediji objavljuju drugo, na našim medijima je da tu zaista budu, a nije baš da su prvi par mjeseci svi bili oprezni s onima što se objavljuju, ili samo preuzeli nešto s društvene mreže a vezano je na taj ratni sukob. Dakle, ostaje nam kritičko razmišljanje,
ostaje nam nada u kvalitetno novinarstvo i da će se i sačuvati i zapravo dalje razvijati, u nekom naći svoj zapravo položaj u ovom novom, čisto novom medijskom ekosustavu i da će postati svijesti šta su sve društvene mreže i da ne treba se s njima takmičiti toga. I da će nam ovaj cijeli projekt i ova platforma zaživiti, ostati i dalje, ne samo kada završi ovaj Europski fond iz nacionalnog plana oporavka i raznovrsnosti, nego da će i mediji se uključiti u to, jer to po meni možda čak i ključan element, dakle, da imamo tu suradnju, kao što sam rekao, fact-checkera i medija na nekom, sad će to zvučati patetično, ali na nekom zajedničkom cilju općeg dobra. Mm-hmm. I mi se isto nadamo. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti.